Jedna crta razgraničenja toliko je zbunila mještane uz granični prijelaz Mali Prolog da danima strahuju za svoje imanje, ali i život. Izgradnjom novog graničnog prijelaza u jednoj kući živi obitelj s hrvatskim dokumentima, ali po novom na teritoriju BiH. Misteriozno pomicanje granice 300-tinjak metara istražila je Dragana Eterović. Stari granični prijelaz Mali Prolog se demontira, a 300-tinjak metara poviše granični promet se odvija preko novog. No zbog pomicanja prijelaza kuća obitelji Matice našla u međuprostoru. Prije bila iznad granice, a sad je između hrvatskog i bosansko-hercegovačkog graničnog prijelaza. Ovo je kuća, ona hrvatska, uvijek nek se oni pomiču gdje god hoće. Ovdje plac je kupljen u Metkoviću, Mali Prolog, sve tako. Kuća je izgrađena još 1974. Obitelj ima svu dokumentaciju pa i osobne iskaznice izdane u Hrvatskoj. Gospođa Matić bolesna je i pita se kako će sad hitna pomoć preko granice do nje. Pa sad zavisi hoćemo mi prepadat Hrvatskoj ili ne, ili kako će nas izbaciti ili kako. Više nije jednostavno ni obrađivati zemlju, jer da bi došli do nje, poljoprivrednici sada moraju preko granice. Treba izvati su papirologiju od ministarstva poljoprivrede i vješta kako ide ona. A ne vidimo, ovo je netjesna mota u jednu ruku. Pomicanje graničnog prijelaza 300 metara dalje izazvalo je ljutnju kod lokalnog načelnika, a posebno je hrvatske zastave na starom mjestu više nema. Evo ja ću staviti jarbol novi i hrvatsku zastavu, jer znam da je ovo hrvatski teritorij. A neko ko određiva iz Zagreba gdje je Hrvatska, on nema pameti. Tvrdi, granica između BiH i Hrvatske stoljećima je ista. Ovdje je granica od 1718. godine, kad je potpisan sporazum između Mletačke republike i Otomanskog carstva, takozvani Požarevački mir. Mira sada među mještanima nema, jer se pitao čije je teritorije između graničnih prelaza, a koji je donedavno bio u Hrvatskoj.